Evo ga, poštovani slušatelji, čuli smo najavnicu naše emisije, početak emisije Agape, program Radio Postaje Mir Međugorje. Srdačan, lijep, hajde reći ćemo topal, premda je kiša, pozdrav iz Međugorja za sve vas iz našega studija i radujemo se da ćemo i ovog puta provesti ove minute, a i sat i više od toga zajedno. Lijep pozdrav izričem i našem gostu, gospodinu Ivici Raviću, doktoru veterine. Hvaljen Isus i Marija, Ivica. Hvaljen Isus i Marija, vama i vašim slušateljima lijepi pozdrav. Moram istaknuti da ste od vašeg posljednjeg samostalnog gostovanja u našoj emisiji puno napredovali. Ušli ste u bračnu zajednicu, imate dvije prekrasne curice. Ivice, kako je biti muž? Pa, i otac, jel? Bogu hvala na tome i Bogu se zahvaljuje na tom daru divnome. Uistinu čast je biti i muž i otac djece. Čovjek dok ne dođe u tu fazu braka i zajednice i ne može ni promišljati kako je to lijepo, i evo zahvaljujem Bogu na tome daru. Da. Ajde iskoristit ću ovu emisiju pa da ohrabrimo i druge. Vi se niste baš nejako ženili, imali ste zrele godine. Pa, što bi savjetovali možda mladićima koji su vašim... Koliko ste imali godina kad ste se oženili? 38. Namomkovao se Ivica? Pa, itekako. I što ste propustili? Da ste znali bili ranije? Pa, sigurno da bi, ali uvijek život čovjekov nosi određene i stvari, i brige i poslove. Naravno, ja sam sebe u određenim fazama svog života zaokupirao s dosta stvari i čovjek nekako i odgađa i nekad i bježi od nekakvih stvari, nekad ne spoznaje određene vrijednosti, nekad u životu i luta i zaluta, ali evo, Bogu hvala da dođe trenutak i da se sreće. Čovjek tako je. Pa naravno, što bi preporučio? Ništa, hrabrost, da se ljudi ne boje života, da jednostavno se upuste u jednu, ajmo reći, životnu avanturu. Život je uistinu nešto predivno, pogotovo život u zajednici, život u braku. I evo, mislim, nema tu nekog recepta, to je individualno od svakog. Da. Biti odvažan i hrabar. Evo, samo ćemo još to spomenuti, kad mnogi voze prema Međugorju od Širokog Brijega, susretnu jednu građevinu na sred negdje krša, ne znaju što je to, a tamo se nalaze, što bi rekli, domaće životinje koje vi čuvate, vi ste to svojim angažmanom izgradili, samo inicijativno. Ja sam u biti počeo taj projekt davno, već prije 13 godina, i naravno on je sad u jednoj završnoj fazi. Dao sam 13 godina života, zahvaljujem naravno svima, od svojim prijateljima, pojedincima, institucijama, jer tu je veliki broj institucija od Europske unije i tako dalje. To je uistinu jedan veliki kompleks, jako veliki, vrijedan. Ja sam u početku ga zamislio da to bude jedno moje malo djelo od strane moje struke, da se sačuva jedan živi muzej i naravno da kasnije posluži studentima. I nadam se, evo, već sam u tim nekakvim pregovorima institucionaliziranja tog prostora. Volio bi da on bude u sastavu Mostarskog sveučilišta i nekad u dogledno vrijeme, ako bi se išlo u širenju, bi uspostavi novih fakulteta, posebno veterinarskog, to bi bio jedan, ajmo reći, dar tome budućem fakultetu. Evo, Bogu hvala na tome. Mi ćemo večeras razgovarati o drugim temama. S nama bi u emisiji kasnije trebali biti uključeni i gospodin Nenad Piskač i Vlado Glavaš. Oni imaju sada druga neka zaduženja, ali nadamo se da ćemo također i njih imati za sugovornike. Naime, Ivice, evo, i naši slušatelji očekuju povremeno da progovorimo o trenutnom stanju u našem okruženju, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Hrvatskoj. Malo se uzburkalo stanje imenovanjem nove vlade. Ipak se osjeća jedno nezadovoljstvo kod ljudi koji sebe smatraju izravnim domoljubima, konzervativnim ljudima, da se nisu baš ostvarili njihovi apetiti. Kako vi gledate na to?
Pa u biti i ja osobno dijelim to jedno negodovanje ili možemo reći nezadovoljstvo iz razloga nakon svih onih događanja s Milanovićom vladom i svim zbivanjima što su se dogodila u tom periodu vezano uz odnos ali, prema samoj državi, prema braniteljima, prema vrijednostima što bi trebale na jedan način sve nas, pogotovo hrvatski narod, okupljati u jedno zajedništvo. Znači, dogodilo se sve suprotno od toga i naravno hrvatski narod je bio uistinu razočaran i evo ovim izborima očekivala se jedna promjena, posebno pojavom mladih ljudi, domoljuba, neiskvarenih, poštenih ljudi na hrvatskoj političkoj sceni. I onda dolazi nakon tih izbora jedan hladni tuš gdje vidimo da se konstantno pojavljuju iste stvari po istom scenariju gdje jednostavno određeni ljudi služe kao mamac za izbore da bi kasnije bili degradirani, udaljeni, a oni koji nisu zaslužili određena mjesta, određene pozicije nastupaju na ista. Da. Ipak su ljudi očekivali malo drugačije stvari. Evo, bit ćemo izravni. Gotovo svi su očekivali da će Zlatko Hasanbegović biti član i ove postave vlade, premda je naravno legitimno pravo mandatara da odluči tko će biti. Kako vi to komentirate? Pa, jednostavno, prvo, Zlatko Hasanbegović, jedan intelektualac, pošteni čovjek, iskreni hrvatski domoljub. Započeo je jedan proces koji nitko u Hrvatskoj do današnjeg dana nije započeo, a to je znači jednostavno prikazati stvari istinitim onakvima kakve jesu, razgoliti određene mitove, pokrenuti određene procese i postupke u hrvatskom društvu, jer hrvatski narod je stigmatiziran, hrvatski narod je opterećen lažnim bremenom prošlosti, opterećen je genocidom koji je počinjen nad hrvatskim narodom, koji do dana današnjega nije priznat, zločinci nisu privedeni pravdi. To jedno opterećenje ne da ni po napretka hrvatskom narodu i na određenim drugim sferama, opterećuje se svakodnevnica tim stvarima i zato je bio potreban jedan proces i postupak i trebao je biti jedan karakteran i snažan čovjek i našao je se u imenu Zlatka Hasanbegovića. Naravno, on je ne samo da je ovu lijevu takozvanu političku kulturnu nekakvu elitu okrznuo jer je ona imala neograničen pristup financijama, fondovima, ekskluzivitet u medijima i tako dalje, već je pokrenuo i procesa otvaranja u budućnosti arhiva koji se danas nisu otvarali i naravno postoje skupine, vladajuće skupine, gotovo u svim strankama kojih, naravno, za koje bi to bilo bolno. Je li to po vama glavna smetnja što je jedan ministar htio otvoriti arhive da se vidi istina, da se razotkriju tko su bili udbaši, tko su bili ljudi koji su činili izravno zlo? To je u biti jedan od glavnih motiva. Znači, zašto? Jer u tim spisima mnogi akteri, trenutni akteri u hrvatskoj politici, sigurno bi našli svoje očeve i djedove. I naravno to je kompromitirajuće za sve njih, a s druge strane pojavio se još jedan fenomen Zlatka Hasanbegovića, a to je njegova popularnost. Mnogi su ljudi u njemu vidjeli to kažem, osvježenje, tu jednu iskrenost i tako dalje, i on sigurno kao takav određene osobe smatraju da bi ih zasjenio i postupile su kako su postupile, a to vidimo evo sada. Dakle, jedan od razloga je sklonit ćemo sa scene čovjeka, zato može nam odnijeti slavu, može biti popularniji od nas. Ali zanimljivo je kako je jedan, evo možemo reći Hrvat, ali po vjeroispovijesti musliman, tako brzo osvojio srca mnogih u Hrvatskoj, pa i u Bosni i Hercegovini. Pa iz razloga što nitko nije bio toliko slobodan
započeti taj proces i nitko nije imao toliko hrabrosti kao što ima Zlatko Hasanbegović. I to je narod prepoznao. A zašto nisu imali hrabrosti? Jer vi kad pogledate strukturu ljudi koji su sjedili na čelu hrvatskih vlada, pa i na mjestima predsjednika Hrvatske države, svi dolaze iz toga komunističkog, partizanskog, zločinačkog miljeja. Da, zar je to moguće? Nažalost, u hrvatskom narodu, da. Kad pogledamo sve tranzicijske zemlje i što je se događalo u tim zemljama, što se događa u Hrvatskoj, Hrvatskoj je, nažalost, do dana današnjeg osuđena, ako ne na djedove ili očeve, onda na sinove tih ljudi. Mi imamo jednu zbilja čudnu situaciju, gospodine Raviću. Kada u Europi se o nama govori, misli se da smo nekakvi nacionalisti, radikalni nacionalisti, a zapravo je situacija potpuno suprotna. Trenutno u Hrvatskom saboru nema ni jedan jedini zastupnik koji je ušao iz takozvane radikalne desnice u parlament, u sabor. Dok ih imamo u Njemačkoj, imamo ih u Francuskoj i do 20% su dobili na posljednjim izborima, imamo ih u Britaniji, imamo ih svugdje i te zemlje nama govore o nekakvom radikalnom nacionalizmu, a Hrvatska je vjerojatno jedina članica Europske unije gdje nema ni jednoga desničara u svom parlamentu. Hrvatska je zemlja u puno sfera zemlja apsurda. Što se tiče desničara, odnosno radikalnih nacionalista, Hrvatska ih nikada nije imala u saboru. Da, to su bili vjerojatno domoljubi samo. Hrvatska je imala nekoliko zastupnika iz domoljubnih stranaka i naravno koji su po diktatu određenih skupina eliminirani, bilo da su kompromitirani ili da je se određenim postupcima, kao što je bio ovdje Zlatko Hasanbegović i ostalo, koji je služio biti kao mamac za tijelo, to biračko tijelo, ili ajmo reći desno biračko tijelo. Da, to mnogi zamjeraju novome hrvatskom predsjedniku vlade, Andreju Plenkoviću, da je zapravo glasove skupljao preko jednih ljudi, a kasnije u vladu stavio druge ljude, svoje ljude. Je li to politički korektno? To naravno nije politički korektno, međutim u politici je sve moguće. Ovdje se radi o tom fenomenu stranka to sam ja. Znači ja biram svoje ljude neovisno o dogovoru na predsjedništvu, neovisno o biračkom tijelu i odnosno članovima moje stranke koji ne podupiru takve moje postupke, ali ja autonomno odlučujem što ću raditi. Naravno, to se ponavlja evo iz izbora u izbore. Naravno, tu ne spominjem ove izbore gdje su bili takozvani lijevi predstavnici i lijeve vlade, već ovdje govorimo o vladama koje su se nazivale demokršćanske, odnosno strankama koje imaju takozvani demokršćanski program. Da, ili barem pretenziju da to budu, a da. Nikako ne uspijevaju. Da. I što se po vama može sada dogoditi? Recimo, mnogi kažu da je sada Plenković ovjekovječio Hasanbegovića, dao mu još veću važnost. Pa Zlatko će sigurno u budućnosti... Da, vi ste ga čuli danas? Da, mi smo se čuli, nakratko i tako dalje. Pa on je čovjek koji određenim stvarima i ne daje toliku pozornost. On ima svoje ciljeve, ostvaruje ih kao znanstvenik i intelektualac, naravno ostvarivaći kao saborski zastupnik. Na neki način ovo što ste rekli, to je tako. Međutim, kako će se stvari odvijati za hrvatsku državu i hrvatski narod, ja se toga pribojavam, jer mi smo već imali koaliciju Ive Sanadera sa Miloradom Pupovcem i znamo kako je, što je se događalo u tom periodu, koji su oni zamah uhvatili, kako su nastupali, na koji način su govorili o Domovinskom ratu, o Luji, o braniteljima. Podizali su za vrijeme Ive Sanadera četnicima spomenik u Srbu i tako dalje i tako dalje. Došli su u tijela uprave na način, znači po toj nacionalnoj kvoti, neovisno da li on stručno sposobno za posao koji radi. Hrvatska je u biti prikazana kao jedna zemlja u kojoj se krše prava, a u Europi nemamo zemlju koja je
dala takva prava manjinama kao što je Hrvatska. Da, znači, i neka, i treba im dati. Tako je. Nije to sporno. Tako je. Međutim, imamo ovaj, to, odnos, znači političkih snaga, u to vrijeme su postojale druge hrvatske stranke s kojima je Ivo Sanader mogao koalirati, međutim, ne, on je izabrao ovaj, Milorada Pupovca, i evo imamo i sad takve nekakve pojavnosti. Nadam se da neće konačni rezultat biti kao što je bio taj. Da vjerujemo u dobro, naravno moramo vjerovati u dobro. Premda mnogi se čude zašto je novi hrvatski premijer više slušao glas jednoga Milorada Pupovca negoli baze birača koji su izabrali i njega i njegove parlamentarce. To jednostavno ovaj, nitko mi nije jasno. Određene pojavnosti koje su događale u takozvanim demokršćanskim vladama u Republike Hrvatske i određene poteze vuku isti ljudi. U tim aferama uvijek sudjeluju isti ljudi već 20 godina i naravno imate situaciju gdje vam nestranačke osobe preko noći postaju ministri ili dojučerašnji ljudi iz, ajmo reći, okružja i obiteljskoga i nekakvog šireg iz tog lijevog miljeja jednostavno postaju čelnici jedne stranke koje nikad ne bi trebali biti. Da. Jedan moj dobar poznanik i znanstvenik bavi se tim krakovima korijena komunizma i on nekako zanimljivo uvijek dođe do jedne istine da se nanjuše svi ti lijevi i kad ideš preko ovoga od onoga, dođe se negdje do nekog djeda gdje su zajedno bili po šumama i gorama. Kako je to moguće? Jednostavno, možda zaboravljamo da je u vrijeme, znači, uspostave ponovne ovaj, Hrvatske države, krajem 89. u Hrvatskoj bilo aktivno preko 400.000 članova komunističke partije. Sad vi možete zamisliti koja je to vojska. Dakle, aktivnih plus da. Oni koji su bili podržavatelji. Tako je. Uh-huh. I, ovaj, i u tome periodu, a znamo sve što je Hrvatska prošla i nakon takozvanog oslobođenja, da je izvršen genocid, da je došlo Hrvatsko proljeće i da su obično pozicije zauzeli rigidni, anacionalni ili komunisti koji su, evo vidimo ovaj, i danas mahom te pozicije zadržali, da su danas veliki tajkuni u Republici Hrvatskoj, da su preuzeli tajne službe, da su umreženi jednostavno u svim sferama života i da kreiraju politički život da. Republike Hrvatske. Evo što je vas kao jednoga veterinara koji je usput rečeno mozgom negdje drugdje, toliko zagolicalo da se vi bavite ovim pitanjima, imate te podatke. Što vas pa ja to tako golica? Zbog čega vi to radite? Kao student ovaj, bio aktivan u tom životu studentskom u senatu sveučilišta u raznim našim organizacijama i kao student sam stupio u kontakt sa našim emigrantima i određenim društvima koje su stvoreni u emigraciji i jednostavno sama činjenica i nekakvog obiteljskog stanja u biti gdje ste bili unuk stradalnika domovinskog rata, odnosno drugog svjetskog da. Rata, znači čiji su djedovi bili pripadnici Hrvatske vojske i sav taj teret što je ta generacija ljudi ovaj, podnijela na sebi i kasnije generacije koje su došle, a posebno breme koje je ovaj, to laži i ajmo reći tih neistina o genocidnosti hrvatskog naroda, o ne znam tom periodu posebno u svim sferama što je dolazilo, to je vrijeđalo svakog Hrvata koji se osjeća Hrvatom, bio da je on po mom mišljenju ili ovaj ili ne znam lijevi ili desni. E, i to je, nastavlja se i danas ta ista slika i naravno ovaj mi često puta se sastanemo i evo meni je drago iste generacije studenata da je jako veliki broj aktivno
danas u hrvatskoj politici, da je isto tako dobar dio njih i da, znanstvenim i tako dalje. I u privredi. Da. Tako je. Evo, i mislim da se i što veći broj ljudi treba uključivati u sve sfere, što ispada da je to jednostavno rezervirano za te elite, a mi se odmičemo, naravno i s razlogom, kao da ne možemo napraviti neke promjene. Promjene su uvijek moguće, samo, kažem, počinju svi u nas. Da, sigurno. I jedan je dokaz, nedavno je rekao Tihomir Dujmović, ako mi danas moramo imati hrabre ljude koji će govoriti o istinama, to je znak da u društvu nešto ne štima. I zbilja je teško pronaći sugovornike koji danas hoće izravno reći, bar nam razmišljati o ovim stvarima o kojima evo vi ovdje govorite. Da, to je... Zašto se ljudi boje tako? Pa ljudi se boje, danas je prvo problem egzistencije, znači problem zapošljenja, problem golog preživljavanja. I naravno ljudi se boje da će svojim nekakvim nastupom zamjeriti se određenim strukturama i ugroziti sebe i svoje obitelj, svoju djecu. I potpuno razumijem taj način. Danas nisu stvari kao nekad, recimo 46. 7. 5. da vas likvidiraju ili 71. ili druge da vas stave u zatvor. Danas eliminiraju. Ali danas vas na neki način stave tako negdje po strani ili ostajete bez posla ili određenih stvari. I naravno, egzistencijalno ste ugroženi i onda ljudi. I inače nastala ta nekakva atmosfera relativizma, da su ljudi povukli se u sebe. Da svi se čude, ali svi dižu ruke. Da. Neće nitko da se bavi nekim pitanjima. Upravo to. Mm-hmm. Zašto smo mi došli u takvu situaciju da se ne podnose tuđa i drugačija mišljenja? Stalno se govori o pluralnosti, o uvažavanju drugih, o potrebama da čujemo i druge, drugačije, a opet sa strane smo tako isključivi. Što je pogubno zbilja? Pa upravo je, po mom mišljenju, ovo što smo cijelo vrijeme i govorimo, znači to nasljeđe komunizma, gdje je medijski prostor, kad gledamo javni prostor televizije i novinstva pogotovo i tako dalje, u strukturama tih sljedbenika tog sustava i oni kreiraju javno mnijenje. Jednostavno, vi nemate medija danas koji je neovisan ili ako i jest, on ima tako malu tiražu i ljudi to ne prate. Televizija, bez obzira na sve sada ove i portale, je i dalje glavni medij i informator, ali jednostavno način života, ne samo i kod nas ovdje, već i u Europi i ostalo, je da se ljudi distanciraju, da žive nekako svojim zatvorenim životima, a evo vidimo i sama izlaznost na izborima. Sama izlaznost na izborima je, možemo reći, jako loša. Da. Ljudi su nezainteresirani, ali kod kuće svi galame. Da. Da, evo, ajmo malo, Ivice, progovoriti kako vi shvaćate razliku između biti domoljub, dakle voljeti sebe, svoj narod, svoju domovinu, i nekog nacionalizma. Jer se tu često oni koji vole domovinu, koji iznese zastavu ispred svoje kuće, bilo ona hrvatska, srpska ili bošnjačka, ne znam nija koja, kažu to je nacionalist. Da, domoljub je u biti onaj koji voli svoju domovinu, narod, obitelj, svoju vjeru, koji voli druge ljude, znači koji reagira na pojavnosti u društvu, na nepravdu koja se rađa, koja traje, koja na laži koje se događaju. A nacionalizam je ipak jedan pojam koji u biti na neki način svoju naciju stavlja ispred drugih. Znači, on je isključiv. Uh-huh. E sad, problem je što u društvu vi danas imate te medije koji će upravo domoljube prozvati nacionalistima. A ovi lijevi su, kad mi govorimo o tom nacionalizmu, ne nacionalisti, oni su i šovinisti. Da. Dakle, još ih vi se na neki način stigmatiziraju. Tako je. Uh-huh. I rasisti. To, jer vidite što se cijelo vrijeme događa. Znači,
od nekakvih podjela koje stvaraju lijeve, desne, od regionalnih nekakvih predrasuta što ovaj je li se negdje možda možemo o tome razmišljati, to negdje događa, kreira, onda se to posije u društvo. Je li imamo se dojam da neki žive od toga nacionalnoga i tih tenzija koje podižu osobitu oči izbora i onda se mi opet na neki način uspaničimo i opet se vratimo u svoj tor i kažemo mi smo ugroženi. Pa ja mislim da postoje čak generacije u određenim obiteljima u hrvatskom društvu koje žive od takvih stanja tipa Goldsteina, tipa Puhovskih, tipa Josipovića i ostalih osoba koje kad ih vi slušate, oni su blagoriječivi. Da, naravno bi ih previo čovjek. Tako je. Međutim, djela koje oni za sebe ostavljaju su nešto sasvim suprotno. I oni će u svakom trenutku bilo koju vrijednost koju vi zastupate, nacionalnu, domoljubnu i tako dalje, proglasiti nacionalističkom, a svoje te stavove jednostavno su na taj način programirani. I upravo je to bilo na neki način misija Zlatka Hasanbegovića da takve medije, takve osobe odstrani iz ovoga dijela u kojem su oni, kažem, bez kontrole da, bili financirani. Su uzurpirali svu medijsku kulturnu scenu i glave su mu došli upravo mediji koje on htio dovesti u red. Tako je. Ali, ne u smislu što će i kako će pisati, nego da ne mogu uzimati proračunski novac, a onda ne raditi od tog novca prave stvari. Da, mislim da njemu nisu toliko glave došli mediji, on je taj teret itekako dobro nosio i podnosio na svojim leđima. Njemu su glave došli naši konvertiti. Znači, koji su zastupali ideje koje i mi zastupamo u javnosti i do izbora. A nakon izbora su u biti pokazali ono svoje pravo lice. Da. Ja sam baš jutros napisao, to će izići uskoro, kako se stječe dojem da je nekim ljudima dovoljno da su neki ljudi na njihovim listama samo na dan izbora i treba im ti ljudi ujutro od 7 sati kad se otvore birališta do navečer u 19 sati, a nakon toga jedva čekaju kako će ih se riješiti. Da, evo, preko njih osvoje glasove, a onda ih smetaju. To se dogodilo evo na ovim zadnjim izborima, ali to se već evo kažem od ponovne uspostave Hrvatske države cijelo vrijeme događa. Ali narod šuti. Narod jednostavno nema ni mogućnosti, ta mreža je toliko jaka, kažem, ona je se tek počela pomalo na neki način načimati, ali ovim sada postupcima jednostavno zaustavio je se taj proces koji je započeo i vidjet ćemo što će se dalje događati. Da. Ajdemo malo progovoriti o Bosni i Hercegovini. Kako vi doživljavate ovdje kod nas ove tenzije? Evo vidimo sada su iza nas referendum o danu obilježavanja RS-a, potom neodržani izbori u Stocu, nasilje kandidata koji se kandidira za načelnika i on udara predsjednika izbornog povjerenstva. To je udar na državu biti. U Bosni i Hercegovini se, ovisno o kojem mjestu i u kojem dijelu, svakodnevno događaju udari na državu, a posebno udari na one koji su najmanje zaštićeni. Veliki dio stanovništva živi u teškom siromaštvu, a s druge strane, posebno hrvatski narod je institucionalno nezaštićen. To vidimo na tolikom broju primjera kako će se stvari odvijati u Bosni i Hercegovini. Ne vjerujem da će donijeti odluku naši političari, mislim ovdje s područja Bosne i Hercegovine, jer evo vidimo cijelo vrijeme se nekako to prolongira, taj agonija, možemo ga tako nazvati. To će u određenom trenutku, tu se preklapaju interesi različitih skupina, odnosno svjetskih, koje će na kraju donijeti nekakve odluke. Kakve će one biti, ja se nadam da će hrvatski narod
uspjeti opstati u ovom prostoru, ali ovo što je do sad se događalo nije nikako išlo u našu korist. Išlo je uvijek na našu štetu. Primjerice, dobro znamo kad je bila Hrvatska samouprava, odmah je međunarodna zajednica reagirala, skinula naše čelnike. Međutim, sada se isto događa nešto u RS-u. Nitko još uvijek od međunarodne zajednice ne reagira i visoki predstavnik, koliko vidim, nije smijenio Milorada Dodiga. Ma tu su, kažem, te sfere malo veće iz razloga što međunarodna zajednica nastoji svim mogućim načinima ugurati Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, odnosno taj zemlje iz okružja u Evropsku uniju, da bi na neki način zaustavila taj ruski utjecaj. Međutim, on je prisutan itekako. Dodik je par dana prije referenduma otišao u Moskvu po blagoslov, zatim u Beograd. Da, oni su u biti rekli kao ne, ali da, to je službeno ne, a to znači idite radite svoj posao. Je, a onda postoji opet drugi ti nekakvi odnosi, kompenzacije, Kosovo, ne znam nije što. Ja se nadam da neće doći do nekakve eskalacije sukoba i evo, iskreno se nadam da će se naći nekakvo rješenje, jer konačno je vrijeme da se nađe rješenje za ovu zemlju. Da, i da počnu ljudi normalno živjeti, jer ovo ne vodi nikamo, jer stalno smo zapravo u nekom hladnom ratu. U hladnom ratu, u nemogućnosti napretka, znači i ekonomskog i ostalog, u odlasku, posebno je prisutan u zadnje vrijeme odlasak hrvatskog naroda iz razloga što evo, imamo i dokumente te nekakve koji nam olakšavaju te stvari, ali ne znam, ja sam osobno, kažem, ne mogu reći razočaran tim stanjem, ali sve nas pogađa, jednostavno čovjek ne može biti imun na to. Da. Mi ćemo sada slušati glazbe, jednu lijepu pjesmu od Vere Svobode. Dragi slušatelji, s nama je u studiju Ivica Ravić. Ostanite i dalje s nama, uskoro ćemo uključiti naše druge sugovornike da budu dio naše emisije. Biće prigode i za vas i za vaše komentare. Imamo još, Ivice, puno toga o čemu moramo večeras progovoriti, ali imamo i vremena, hvala Bogu. Ostanite s nama, slušamo pjesmu Jedna je Hrvatska. Jedno je pravo more,
divan glas Vere Sobude koja tako dugo, dugo pjeva, tako lijepo pjeva. Emisija Agape, drugi dio, program Radio Postaje Mir Međugorje, s nama u studiju gospodin Ivica Ravić. Komentiramo sva aktualna događanja, bih rekao i puno dublje i šire od toga. Ivica, također osim Zlatka Hasanbegovića, još jedna osoba je zauzela svoje mjesto u javnosti na našim prostorima, a to je Bruna Esih. Tko je zapravo ta djevojka, žena, koja zbilja plijeni pozornošću, hrabrošću i šteta je da ona možda nije ušla u sastav vlade? Bruna Esih je, to se dobro rekli, jedna mlada žena, majka, znanstvenica koja radi na institutu Ivo Pilar, koja je prepoznata u javnosti preko prije svega svoje udruge Hrvatski križni put i koja je se dala u istraživanje posebno tih zločina koji su se dogodili, genocida nad hrvatskim narodom od strane Titovih partizana komunista. Ajmo reći, istraživanju i jama, odnosno informiranju javnosti o tim istraživanjima, posebno slovenskog istraživača gospodina Romana, koji je uistinu učinio takve stvari. Hrvatska država i Slovenija kao država, nažalost, možemo reći, nisu napravili gotovo ništa. Da, kako je moguće da nekoliko tisuća vire doslovca tjelesa iz jama, a da nitko ništa ne poduzima? Govorio je Romano Leljak, koji piše o tome i večeras predstavlja knjigu jednu Zagrebu, da još živi, čini mi se, on je rekao, 11 ili 12 tih ljudi koji su u najmanju ruku bili u blizini tih događaja, ako ne i sami počinitelji. A nitko ništa ne čini. Pa zar je moguće to danas da mogu zločinci pored nas normalno hodati, uzimati penzije čak za zasluge ubojstava nevinih ljudi? Da, to je kod te jedne jame. Znači, postoje... Da, to je huda jama. Tako je. Postoje još veliki broj živih zločinaca koji su sudjelovali u užasnim, to za vrijeme Drugog svjetskog rata, odnosno nakon rata, što je se dogodilo hrvatskom narodu od strane Titovih partizana komunista, nije se događalo ni za vrijeme nacizma, ni čak u Rusiji za vrijeme Staljina. To su užasne priče na jama gdje su samo djeca ubijana, gdje su žene, gdje su ljudi živi ubacivani, odnosno zatvarani u ta okna, i gnusni zločini koje su naravno ispričali određeni sudionici tih događaja, partizani koji su doživjeli nekakvo obraćenje i kajanje u starijoj dobi, pa čak i nekadašnji pripadnici četničkog pokreta koji su zamijenili kokardu s petokrakom. U tim jamama nalaže se naša braća, naše majke, naše sestre. Te jame ne mogu ostati u šutnji. Komunistički režim je nastojao sakriti, prikriti i da odu u zaborav. Naša politika isto je na neki način činila, ne da ih je prikrivala, ali je stavljala po strani. Najmanju ruku bila je nezainteresirana i troma. Imaš svoje sunarodnjake koji su ti u jami i ništa ne poduzimaš. To očito moraju biti neki drugi ciljevi, da se možda ne razotkriju njihovi pradjedovi, djedovi, očevi, ne znam nija tko već ne. Tako je, taj sustav bio takav kakav je, međutim, odnosno genocidan, nije se imalo hrabrosti, odnosno nije imao tko pokrenuti te postupke. Evo, i na neki način su pokrenuti sad dolaskom opet Zlatka Hasanbegovića. Mi smo imali određene odbore, odnosno urede i tako dalje, koji su jako tromo ili gotovo nikako obavljali te svoje zadatke koje su obavili.
Žalosno je, opet ponavljam to, da nitko od živućih zločinaca do dana današnjega nije izveden pred lice pravde. Oni slobodno žive u Republici Hrvatskoj, Sloveniji, u Bosni i Hercegovini, uživaju svoju mirovinu, uživaju svoju starost sa svojim obiteljima, a s druge strane kompletne generacije najsnažnije, najveće, najproduktivnije hrvatske mladosti uz djecu, uz žene i tako dalje, su ubijeni u tim jamama. Znači, u samoj Sloveniji se nalazi preko 900 masovnih grobnica. Preko 900. Nevjerojatno. A mnogi kažu da Zagreb zapravo leži na kostima mučenika, nevinih žrtava. Zagreb je, cijeli školski razredi su ubijeni, znači i djece i djevojaka. Mjesecima bila je Lajbek divizija, je vršila silovanja i sakaćenja žena, djevojaka, djevojčica. Ubijeni su zatvorenici, odnosno ljudi koji su se predali na Blajburgu, ubijeni su ranjenici iz bolnica, svećenici, intelektualci. Jednostavno, ako je se nekom komunističkom lideru ili komunisti svidio određeni prostor ili stan, obitelj je bila likvidirana. Kažem, još evo, do dana današnjega s tim stvarima nije se izišlo u javnost, nije se išlo u osudu. Da, imate li vi nade da će se nešto promijeniti, da će zbilja doći istina na vidjelo, ili će se to tek početi događati kada pomru svi svjedoci i kada pomru potencijalni zločinci? Pa po svemu sudeći, prije će biti ovo drugo što ste rekli, jer evo i ovo sad što se događa, znate, nije stvar samo pokroviteljstva nad Blajburgom, to je jedan dan. Da, to je biti jedna gotovo simbolična razina ostala. Stotina tisuća ubijenih ljudi, nevino ubijenih, koji leže po tim jamama. Za jednostavno, ne znam kako bi čovjek, pogotovo kad čitate ta svjedočanstva, čovjek to sanja, to ne može vjerovati kakva su svirepa ubojstva se dogodila. I ne možete onda vjerovati kao pripadnik tog naroda da nitko, evo do dana današnjeg, ponavljam, nije osuđen za to. Trebalo bi procesuirati one koji ne žele procesuirati, upravo to, je tako? Da, međutim, kažem, opet ovisi sve o vlasti, o dobroj volji. Po ovome sada sudi s bivanjima novim što se događaju, ne vjerujem da će se i dogoditi. Da. S nama je sada dionik emisije gospodin Vlado Glavaš, hrvatski emigrant, povratnik u domovinu, dugo je radio u Matici hrvatskih iseljenika. Gospodine Glavaš, lijepom pozdrav, dobrodošli u emisiju. Lijep pozdrav iz kišnog Zagreba, mojoj dragoj i voljenoj Hercegovini i svim dragim Hrvatima i Hrvatsama, ma gdje bili. I vama također. Vi ste se vratili domovinu prije koliko godina, na početku demokracije ili kada točno? Već sam i zaboravio. Cijela obitelj se pokupila iz našeg dugogodišnjeg boravka u Čikagu 1991. godine, točno na Veliku Gospu. I s kakvim ste se vi idealima vratili, a kakvu danas vidite domovinu? Iz ljubavi prema domovini za kojom smo se borili i ja i supruga cijeli svoj život. Došli smo da pomognemo domovini i skupa sa djecom i ne žalimo što smo došli. Međutim, sva ona naša očekivanja, nažalost, nisu se obistinila. Nastala je brojno razočaranje, ne samo kod mene, nego kod brojnih ljudi, pa i velika iznenađenja i u stvari ne iznenađenja, jer iznenađenja sam i očekivao. Oni ljudi koji su pratili svjetske događaje, posebno ja koji sam eto se bavio istraživačkim novinarstvom dok sam živio u Americi, dolazio sam do podataka CIA još 86. i 7. godine. Oni su predvidjeli krvoproliće na prostorima bivše Jugoslavije. A isto oni koji su čitali program Srpske sane,
a i oni koji su pratili odluke Centralnog komiteta i drugih njihovih organa 86. 87. donosili se odluke i planovi kako se dočepati cijelog bogatstva na prostorima bivše Jugoslavije, posebno u Republici Hrvatskoj. Nažalost, upravo ono što su oni odredili u Beogradu 87. godine, to se u Hrvatskoj dogodilo i sve bogatstvo došlo je u ruke onih okorjelih udbaša neprijatelja Hrvatske. I dok je se mladež i drugi hrvatski domoljubi iskrena i otvorena srca borili za Hrvatsku, oni su lijepo gradili svoje bogatstvo, a oni koji imaju novac, imaju bogatstvo, naravno imaju i vlast. I nakon toga, ljudi, posebno me je dirnulo, pa mogu reći i razočarao, hrvatski puk koji sve to gleda tiho, više razgovara u obiteljskim krugovima, negiraju o događajima, onim događajima koji se i njima ne sviđaju. A kad se traži odgovornost, izlazak na ulicu, proteste, ići na glasovanje, e tu ga nema. E to je ono što je zabrinjavajuće. Da li mnogi će možda reći, gospodine Glavaš, evo zašto ići na izbore, kada mi zaberemo jedno, a onda u vladi vidimo da se događa drugo? Čujte, najlakše je praviti izgovor. Pođemo od sebe. Tko je od nas rekao, a to nas uči i Sveto pismo, ja sam kriv. Uvijek je kod nas netko drugi kriv. A nećemo poći od sebe, od svoga doma i reći da, ja sam kriv jer se neodgovorno ponašam prema svojoj domovini, prema hrvatskom narodu, prema onim žrtvama koje su stoljećima polagali svoje živote da bi mi danas mogli eto donekle uživati slobodu. I sada kad razmislimo i ovome vašem pitanju, kako ćemo glasovati kad jedno glasujemo, a drugo dođe na političku scenu. To smo mi opet krivi. Zašto moramo imati 150 stranaka? Zašto moramo imati 1500 udruga hrvatskih dragovoljaca i drugih vojnih udruga? Zašto to? Da, očito je neprijatelj radio da nas razbije, podijeli, a osim toga, mi smo još i oni patološki tipovi koji su ostavili u nama duboke tragove tuđinskog odgoja, mrzi svoje, voli tuđe i svako će biti lider, predsjednik, a drugi mora slušati. Ne može to tako. I dok se god toga ne riješimo, nećemo ići naprijed. Da, to su ta iskustva koja vi donosite izvana i mi, čini mi se, to nikako da prihvatimo, nego svi žele vladati, svi su tašti, svi su važni, nezamjenjivi, a nikako da krenemo naprijed. Da smo svi tako dobri, bilo bi nam bolje. Čujte, možemo biti dobri. Možemo. Ako idemo u crkvu, molimo se Boga, kažemo da smo vjernici, a u životu postupamo drukčije, onda znači da nismo vjernici, da varamo i Boga i sebe. Mm-hmm. Treba poći o sebe. Da, evo ovdje je s nama u studiju i gospodin Ivica Ravić. Ivica, imate vi nešto možda zapitati ili prokomentirati što je rekao Vlatko? Vlatko još s nama. Pa evo, mi smo se čuli ovih dana, mi dijelimo ista stajališta, jednostavno drago mi je da je Vlado toliko aktivan. Mi se nismo u biti čuli do neki dan skoro 18 godina. Eto, Vlado, vidite. Odušanjen sam njegovim poletom, njegovim nastupima, njegovim otvorenim pismima, neki dan i uputio otvoreno pismo novom hrvatskom premijeru i tako dalje. Evo, koristim ovu priliku da ga pozdravim i da mu čestitam. Da, evo, kad spominje gospodin Ravić to pismo, što ste vi napisali novom predsjedniku hrvatske vlade, neke savjete, upute, o čemu se radi? Ma, ni savjete, ni upute, nego jednostavno sam uputio svoje mišljenje, svoj stav i rekao ono što ne osjećam ja sam, nego ja bih rekao
dobar dio njegovog biračkog tijela, ne njegovog, nego biračkog tijela Hrvatske demokratske zajednice, koja je ga izabrala i dovela na ovu poziciju, a on je iznevjerio to biračko tijelo i umjesto da sasluša to biračko tijelo, on je povukao konce ono što nije nikada u predizbornoj kampanji htio govoriti, pa dobivamo dojam da je on jednostavno instaliran po direktivi ovog Brisela i drugih centara moći i da je veći poslušnik ratnih zločinaca Alaga Stanimirovića, Pupovca i drugih nego hrvatskih domoljuba. Njemu više smrdi hrvatska krv, ja bih rekao prolivena hrvatska krv, nego oni koji su prolijevali tu hrvatsku krv, Stanimirović i oni drugih. Da, hoće li vam mnogi reći da su to ipak oštre možda riječi? Kako vi to gledate? Čujte, neka su oštre, ali neka on suprotno dokaže. Ja bih volio da sam pogrešan i ako sam pogrešan, ja ću se od srca ispovjeriti i zatražiti oprost od grijeha. Uh-huh. A recite mi, evo, govorili smo ovdje u našoj emisiji, zašto se danas i lijevi i desni, koji se tako, eto, samo recimo tako slučajno zovu, protiv toga da se istraže i otvore arhivi, pa da se vidi čija je majka crnu vunu prela. Zašto su jedni i drugi tako udruženi da se arhivi ne otvore, da nemamo pravo vidjeti arhive? Jedina zemlja u Europi nakon toliko godina, jer ima zakon kad se arhivi otvaraju, doći danas do arhiva je zbilja teže negoli na prijem kod Putina ili Obame. Nije nikakvo čudo. Nigdje nema veće pasivnosti u europskim pa i u svjetskim državama kao u Hrvatskoj. Pokrenite neku akciju, pozovite i na prosvjede, da zatražimo javni prosvjed za otvaranje arhiva, za proganjanje zločinaca, bilo srpski, bilo hrvatski, komunističkih i drugih zločina na prostoru Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koliko će nas izići? Možemo nabrojati na prste. A pogledajmo kad se dirne njih, oni svi skaču kao jedan. Da, vidjeli smo sada na fakultetu filozofskome kako jedna manjina je zapravo preuzela stvari u svoje ruke, a 7,5 tisuća drugih studenata nitko ništa ne pita. Nije nikakvo čudo. Njih 200 uspjelo je nametnuti svoje stavove zato što imaju medije iza sebe. A onaj koji ima medije, nažalost, taj i vlada. A mi, takozvana šutljiva većina, i nadalje šutimo i mirno gledamo. Da je se nas pojavilo 5000, 10000 pred filozofskim fakultetom, pita bi vas što bi se dogodilo. Da. Pitaću po dvojicu isto pitanje. Prvo je gospodin Ravić, pa ćete vi, gospodin Glavaš, odgovoriti. Vidjeli smo kako su neugodnosti doživjele čak i moliteljice i molitelji koji su molili za život. Dakle, napadnuti su od određenih struktura, medija i nekakvih čak i intelektualaca da ne smiju čak ni moliti da se zaustavi pobačaj i da majke rađaju. U zemlji u kojoj se upravo uspostavlja ministarstvo demografije. Evo, gospodine Raviću, što kažete vi o tome, pa ćemo čuti gospodina Glavaša. Ja bi isto jedan šok danas što sam doživio čitajući izjavu novog ministra zdravstva, doktora Milana Kujundžića, koji je u predizborno vrijeme i čak u onim izborima prije zalagao se... Zato protiv, kad je bio kandidat za predsjednika. Ali? Tako je, protiv abortusa, protiv oporta. Danas na pitanje novinara, gospodin ministar odgovara, kaže, osobno sam protiv abortusa, ali i protiv zabrana. Pa zamislite vi to. Znači, protiv abortusa, ali i protiv zabrana. Čini što god želiš. Jedno s drugo se kosi, ne mogu opstati obe dvije teze. A na upit novinara vezano za molitelje ispred bolnica, rekao da je to nespretno. Znači, nespretno što su oni tamo. Gledajte, u svakom slučaju treba podržati te ljude iz razloga ako će njihova prisutnost odgovoriti osobu, majku, koja je kakvih razloga, očaja, ne znam čega, neznanja ili ovoga, pošla ubiti svoje dijete.
Naravno da oni trebaju biti tamo. Gdje će biti? Neće biti ispred nekog tržnog centra. Naravno. Tako da, mislim, osobno podržavam to sve, ali iznenađen sam da čovjek jedno govori, znači, uoči izbora i tako dalje, a sad kad je došao na tu poziciju, znači, da bi se opet dodvoravao medijima, lijevim medijima, lijevim strukturama, ljudima koji podržavaju ubojstvo djeteta i tako dalje, da ne bi bio napadan od tih novinara i ostalo, on zauzima jedan stav, ma nije me briga, znači osobno sam protiv, ali evo da, ne možemo zabiti. Drugi čini što hoće. Gospodine Glavaš, evo, što vi na ovo možete reći? Kako je moguće da u zemlji gdje smo većina kršćani bivaju izrugivani oni koji se mole i to mole za nevinu djecu da se rode? Pa kako je to nama čudo? Kakva je politika u Briselu? Kakva je politika u Washingtonu i Londonu? Uništi kršćanstvo, uništi vjeru, uništi obitelj. I ne dopusti obiteljima da budu glasne, ne dopusti javno ispovijedati vjeru, ne dopusti spominjanje Boga ni u školi, na ulici, a ne daj Bože u novinama, u onim ili drugim javnim glasinima. Čim to zabraniš, gotovo je onda. A na tome se radi, i to planski i dugotrajno se radi, nažalost ta je politika došla i kod nas. I to ustrajno rade na tome planu, zabrani svako javni govor za obiteljski, zdravi obiteljski život, za jedno plemenito srce, za ispovjedanje vjere, a na koncu i rijetko ćete čuti i u brojnim crkvama o tome. Evo, ja sam ovdje u Župi, u Sigetu, kod Franjevaca. Da. Ni jednom riječju nisu spomenuli o molitvenim skupovima. Ni jednom riječju ne spominju o hrvatskim obiteljima, o Hrvatima i Hrvaticama, da trebaju biti uvezani, da trebamo se boriti za istinu, da trebamo ići na glasovanje, da se trebamo organizirati. Ne, šuti se, propovjeda se evanđelje, što je to lijepo. Ali daj to evanđelje. Da, ali evanđelje hoće život. Isus je isto progovarao o stvarima koji su tištili njegov narod. Tako je. Ali danas se čini mi se, ali upravo su, čini mi se, ti lijevi mediji uspjeli nabiti kompleks kršćanima, slobodnoumnim ljudima, da o tome kao ne govore. Nije to tema za crkvu, nije to tema za oltara. A ne znam što je to tema za oltara ako nije ono što tišti običnog čovjeka i njegovu svakodnevnicu i borbu za kruh svagdašnji. Ja, oni se bore za svoje stavove, kad su u pitanju oni, onda je to nije demokracija. A kad mogu napadati kršćane, to je sloboda govora. A gdje smo mi? Zašto mi nemamo medije? Zašto smo prepustili sve njima? Hajmo se organizirati pa kupiti neke medije, pa imati u svojim rukama i širiti vjeru Božiju i ljubav među ljudima. A imat ćemo onda i zdravi obiteljski život i zdravi hrvatski narod. Bez toga teško. Da, teško će naprijed. Ali evo, moramo i sami biti žalosni da se događa to. Evo gospodine Raviću i gospodine Glavaš, obodvojicu pitam. Ovih dana smo svjedoci ružnih stvari, ružnih pokliča. Jedan sudac nogometni je pretučen dok je ručavao u restoranu. Jedni na druge dižemo ruku. Na stadionu viču Mariću Srbine, Čakija ti ne gine. Još sam vidio fotografije, oni koji viču to, na njima su čak i krunica oko vrata kod nekih, to je, što je sramotno. Evo, kamo ovo sve vodi? Odakle dolaze ti pokliči? Koje ove mlade tako negativno ispunjuju energijom da udaraju jedni na druge? Evo, ćete li vi, prvo će Glavaš, pa vi Ravić. Može. U prvom redu kriv je školski odgoj. Gdje ste vi vidjeli u školskom odgoju, u udžbenicima, ono ljudsko i moralno postupanje djece? Gdje ste vi pročitali ili čuli i vidjeli da se nastava otvara sa jednom molitvom? Ne treba to biti katolička, može biti opća molitva. Gdje ste pročitali da se otvara nastava sa hrvatskom himnom, sa minutom šutnje?
Pa zar nije žalosno da se i danas u udžbenicima više piše o zločinačkom partizanskom pokretu i o zločincu, najvećem zločincu u povijesti hrvatskog naroda Titu, nego o Domovinskom ratu, a da ne govorimo o obnovitelju hrvatske države, doktoru Franji Tuđmanu. Bez toga nama napretka nema. Mi možemo odgajati djecu doma, ali ne zaboravimo da su djeca isto u raljama neprijatelja hrvatske države, droge, razne interesnih skupina, neprijateljskih udruga, jer one imaju novac, imaju mediju u svojim rukama, šire neistinu, šire laži, a djeca traže sebe i nažalost upadaju u te krugove iz neznanja, i kad on sazna da je upao u taj krug, već je prekasno. Uzmite na utakmicama, oni jadnici, to su ljudi ovisnici o bilo čemu. Može biti o drogi, o piću, o svome prijatelju, i za urla jedan, a skoče deset. Euforija ih ponese odmah. Tako je. A tu je krivi sustav u državi. Što ne uči tu djecu kako treba postupati? Da, i treba, čini mi se, svi su trebali ovo suditi. Zanimljivo je da ni predsjednik kluba u Splitu, gospodin, nije uopće osudio ovakav poklič koji je sramotan, da govoriš da treba nekoga čakijom, bio on Srbin, Hrvat, Bošnjak, bilo tko. Mislim, to je strašno. Zato što je opet on gleda interese, nazovimo interese kluba. Neće ja s njima zamjeriti, oni će udariti protiv mene ili će se organizirati pa dočekat će me na ulici. Nemamo hrabri ljudi koji su na važnim položajima. Gledaju se neki sitni interesi, tu je problem. Da. Evo, gospodine Glavaš, hvala vam za sudjelovanje u emisiji. S vama ćemo načiniti sigurno jednu cjelovitu emisiju. Imate nam puno toga poručiti. Hvala za sudjelovanje. Mi ostavimo i dalje u našoj emisiji. Hvala i vama, i neka Bog bude u pomoći i vama u uredništvu, a naravno i Bog prosvjetlio pamet cijelome hrvatskom narodu da budemo bolji i plodonosniji na hrvatskoj njivi. Hvala vam lijepo. Bio je to Vlado Glavaš, istaknuti hrvatski čovjek, intelektualac. Hvala vam, svako dobro. Evo, gospodine Raviću, zbilja je nemoguće da danas imamo mladost koja nije sigurno kriva, a koja na ovakav način postupa i čini sramotna djela na sportskim borilištima, uzvikuje se, a oni koji bi im trebali reći da je to zlo, šute. Pa nije samo na sportskim borilištima, u biti ovdje, gospodin Glavaš je dobro rekao, je naravno školski sustav, ali prije svega obitelji. Obitelj je ta nekakva jezgra, odakle se formira čovjek, naravno i ono sve dalje što ide s njime, ili ponašanje i ti nekakvi odnosi. Međutim, iste stvari se događaju u školama. Mi susrećemo se svakodnevno, znači, i čitamo i gledamo gdje se vrši mobing nad djecom koja su siromašna, koja oskudijevaju određenim stvarima, koja nemaju dobar mobitel, koja nisu u markiranoj odjeći i tako dalje, a to se sve prenosi iz obitelji. Da. To se sve prenosi. I onda imate, znači, profesora koji će stati iza tog malog, da nazovem tako, nasilnika ili neodgojenog djeteta, a ono dijete koje trpi, ono i dalje trpi, i onda to dijete koje trpi premješta se u drugu školu. Novo maltretiranje. A umjesto da se premjesti ovoga nasilnika. Umjesto da se nasilnika premjesti, jer zašto? I upravo to, profesor ili ne znam nija je kolega s tatom ili s mamom, jednostavno nećemo se ići zamjerat, pa najbolje je da opet trpi onaj najmanji koji nema nikoga. Da, i onda ovi potežu veze, znaju ranatelja, znaju ovoga, lako dođu do svih tih, i onaj jadničak ide kući kriv, a zapravo je zlostavljan. Tako, i s druge strane imamo zlostavljanje profesora, gdje jednostavno profesora zlostavlja pojedinac, pa često i cijeli razred, na način, ne znam nija, da mu se učini nešto na autu, da ga se ometa u njegovoj nastavi, da jednostavno i taj profesor nema podršku svojih kolega u zbornici. Jer oni funkcionira se na način, pa dobro, mene ne dira, neću se miješati u to. Upravo ono što je gospodin Glavaš rekao, znači nemamo hrabrosti. Da, ona nam treba.
Evo vidjet ćemo kakva je hrabrost naših slušatelja. Dragi slušatelji, možete nas i vi od ovog trenutka pozvati u našu emisiju, nešto zapitati našega gosta ili kratko prokomentirati, kazati svoj stav, kako se vi osjećate, evo kako zaustaviti ove nepravde, kako zaustaviti to da zapravo biraju i birači na neki način izvarani, kako zaustaviti ove pokliče, kako donijeti pravednije naše društvo. Slobodno nas pozovite, javite nam se, želimo čuti vas jer važno je da ste i vi glas koji ima nešto reći. Naš broj telefona je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Evo, rado nas pozovite, prokomentirajte, čuli ste o čemu smo razgovarali, možete se na bilo koju temu referirati, kako se vi osjećate, što mislite, evo i o Hasanbegoviću, slobodno se možete javiti, što mislite o Bruni Esih, što mislite o jamama i našim stradalim ljudima, što mislite o ovom nasilju koje se događa, što mislite o međunacionalnoj mržnji koja je zbilja ogavna, kako uspostaviti jedno bolje društvo da svi budemo dostojanstveni ljudi. Slobodno se javite 036 653 581, a predbroj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Evo, Ivice, zbilja je danas puno predrasuda na svim područjima, a osobito su te nacionalne predrasude prejake. Kao ono, kao da vidiš Bošnjaka, odmah znaš ko je on. Zapravo je plemeni čovjek, možda Srbin, možda plemenit, Hrvat, plemenit, Rom, ne znam nija tko, Sejdić, Finci, svi su dobri, možda, a mi mislimo da su svi drugi s rogovima, a mi kao anđeli. Upravo je problem u tome nepoznavanju drugoga i nepoznavanju samog sebe. Znači, čovjek svak ima svoj osjećaj, majka isto voli svoje dijete, isto čovjek poštuje svoju religiju i pripadno svom narodu. Znači, onaj čovjek koji je istinski domoljub, on voli i onog drugog čovjeka i to je se dokazalo u ovome proteklom periodu da nije bilo takvih ljudi, u mnogim mjestima bi se dogodili još veći zločini, još bi više ljudi patilo i tako dalje. Znači, jednostavno čovjeka ne možemo gledati kroz tu prizmu. Međutim, dogodila se jedna zanimljiva pojava gdje su tim komunisti, a nacionalni komunisti u jednom je trenutku postali ultranacionalisti, ne nacionalni, već ultranacionalisti i sada su veliki europejci. U ovih proteklih 20 godina zanimljivo je kako su te metamorfoze bile vidljive kod tih ljudi. Znači, te transformacije i naravno oni kroz sve ove sustave, da kažem, plivaju, funkcioniraju i vladaju. Dakle, uvijek se snađu? Pa jednostavno, snalaze se, podilaze, imaju medije. To je najinteresantnije o svemu tome. Znači, medije, taj prostor gdje oni plasiraju te svoje ideje, gdje jedno drugoga štiti, jedno drugome pripravlja put za određeno mjesto. Da otvaraju vrata i zapravo se prezentiraju. Evo, mi smo barem mali tračak tih medija gdje možemo progovoriti onim što drugi vjerojatno šute. Halo, netko je s nama? Ja. Izvolite, u programu ste. Moje reći. Bog s vama. Htio bih samo kratki komentar ako more. Može, recite. Ja se slažem sve s Glavašom, sve tako bilo. Ja sam te torture prošla. Dobro, zovem Širokoga, nije bitno, da znate. Dobro. Ali ovaj nakrivo je, u nas je bio rat. I bio je Bosna i Hercegovina, znamo kakva je. Od Bosne je načeta je, ne branim ja. Jedne ni druge, ali Bosna je okrenjena i dato je drugo ime. A Bosna je bila, Hercegovina postoji od kad, od ovoga Herceg Stjepana i još prija i od njega. Uh-huh. I znači da se uvijek radi nešto na nama u nekakvom krivom tonu. Jer tako, kad je poslan Dayton, on nije trebao kidati Herceg Bosnu, što je dato ovim dvojim narodima, trebalo dati trećemu. I Bog s vama, laka noć. Dobro, hvala lijepo. Evo, to je ono što mnogi danas postavljaju, gospodine Raviću, pitanje. Ako postoje tri konstitutivna naroda,
zašto nisu tri entiteta načinjene, nego ovako se muče, čini mi se, jedni, drugi i treći? Da, postojali smo, mi smo imali u biti taj entitet, možemo reći Republiku ili Herceg Bosnu, koja je uistinu bila zaštitnik hrvatskih interesa, hrvatskog naroda ovdje u svakom pogledu, imala je svoje institucije i tako dalje. Međutim, međunarodni čimbenici, a i unutarnji destabilizacijski čimbenici su doprinijeli da se ona ukine i naravno hrvatski narod je najviše oštećen od svega. Da. Idemo dalje do slušatelja. Halo. Halo, hvaljen si Marija. Uvijek je hvaljen. Evo, samo da pozdravim goste. Hvala. Ja sam Mario. Uvijek lijep program. Evo, ne znam, malo ovako emocija proradi. Živila sam u obitelji gdje se to kršćanstvo ispoljavalo dijelima. Pa me sad tako isto pri izborima razočarali i naši lokalni i hrvatski i sve. Evo, pošto ste sad govorili o tim komunistima, odnosno posljedicama partizana, mislim da i sada u ovim izborima su došli unuci koji se sad hvale kao veliki, veliki Hrvati, ali su došli, nije problem zavaditi se, da se zavadilo ili sa Srbima ili muslimanima, ali između našeg naroda je tragedija. Da, trebalo bi, ma sa svima treba biti u miru, mislim da matrica da iskim budemo u svađi je glupa. U ime neke stranke, bilo koje, ako je neko u stranci pogriješio, ali se toliko se zavadilo da je tako iz mjesta gdje ja zovem, da je tako narod postao onako hladan i jednostavno napušta kuće. Dakle, vi hoćete reći da je na lokal. Napustili mladi jer su dobili bezvoljno, koji su instinktivno i željno želili taj svoj entitet da se ostvari ta želja njihovih roditelja da jednom postanu pravi kršćani i Hrvati. Na jedan put sad su neki na izborima koji se klasiraju iz pet stranki i dolaze, preslače pidžame i na jedan put oni su sad i Hrvati, svi ovi da, kao da se ne zna, kao da se ne zna zapravo što je bilo jučer. Vi to govorite na lokalnoj razini, dakle na zadnjim izborima u Bosni i Hercegovini da je tako bilo. Na zadnjim izborima to je prestrašno da osjetiš čovjeka, kaže zašto si ti glasao, ajde recimo, evo ja kao osobno nekako sam se vodila svojim roditeljima, jedan je Bog, ajde recimo naša crkva je usredočena Rimu. Može neko u Rimu pogriješiti, ali ne možeš ti ukiniti Rim. Može pogriješiti neko u HDZ-u, promijeni čovjeka. Ali ne možeš ti na jedan put pojaviti neko koji si možda u nekom sustavu ima i koji nisu dali djeci u školi kruncu. Na jedan put se sad busaju kao slave. Da, i zauzeli pozicije i u školama i možda u nekim općinama. Dobro, razumijemo. Hvala vam lijepa. Prežalosno, pretužno mi. Hvala vam, hvala vam svako, dobro. Evo, imamo još vremena za vaše pozive. Slobodno možete nazvati. Naš broj telefona je 036-653-581. A vi koji ćete zvati izvan Bosne i Hercegovine, predbroj je 00387. Piše nam jedna slušateljica, treba moliti, druga piše, bilo nam je i gore nekada, mi ćemo kao narod opstati, narod smo nade. A jedna treća osoba nam piše, kad čovjek izgubi posao, gubi dostojanstvo, zato se mnogi boje izgubiti posao. Ivice, kratko, komentar. Da, upravo smo to i u početku rekli, znači, i to je jedan od razloga. Hrvatska uistinu i Bosna i Hercegovina u teškim ekonomskim problemima i naravno ljudima je prva stvar egzistencija. Tako da slušatelj, mislim, da, realnost. Idemo do slušatelja. Halo? Halo? Izvolite, u programu ste. E, hvaljen Isus, zovem iz Tomislav grada. Dobro, Jozo, stišajte malo vaš radio prijemnik, Jozo, pa ćemo vas bolje čuti. Potpuno ga stišajte. Dobro. E, tako, izvolite, slušamo vas. Pa evo, ovako slušam emisiju i tako, evo, komentirao bi par stvari. Hasanbegovića,
Plenkovića i ja bivšeg ministra. Dobro, evo, slobodno recite sve o svima, samo naravno nećemo nikoga vrijeđati. Kao čovjek, očekivao ponovno imenovanje i Hasanbegovića i Šustara, no međutim to se nije dogodilo i onda se malo razmišljao o Plenkoviću. I evo sad bih želio reći svoje razmišljanje. Recite kratko. O tome, ovaj Plenković je izuzetno lijep, fin čovjek, intelektualac, ali u jednom trenutku sam ja pomislio možda čovjek ne razumije u čemu je problem. I onda sam išao i malo dalje, pa zašto ne ostaviti čovjeku mogućnost, jer u njegovim nastupima, govorima, iako on nije puno govorio, nekako ja sam osjetio da on nije baš tako zločest čovjek. I zašto ne dopustiti čovjeku malo vremena da, jer nismo ni mi Hrvati koji smo birali, nismo mi isti sad i prije godinu dana i prije, ne znam, nije određeno. Svi se mijenjamo. Hoćete reći, treba vidjeti što će biti, je li tako? Pa ne baš tako, Mario, jer neke stvari trebaju dozrijeti. Ne samo u našim političkim predstavnicima, nego i u našem narodu, jer naš narod je, mi to trebamo priznati, jako podijeljen ideološki i po nekim vrijednostima. I Dobro, evo još zahvala, zanimljivo je vaše razmišljanje, uvijek lijepo je čuti što i vi mislite, kao i svi naši slušatelji. Dvije linije su zauzete, evo Ivice, primat ćemo telefone, halo? Halo? Hvaljeni si, Marija. Uvijek je bio hvaljen. Hvala, nisi Marija. Čujemo vas, izvolite. Mate pri telefonu, Švicarski zovem. Pozdrav Mate, pozdrav Švicarskoj. Čujemo se. Pozdrav vama, sam Mario, i vašem sugovorniku, doktoru Raviću. Hvala. Moje bi pitanje bilo, zašto hrvatski intelektualci u zemlji i u inozemstvu ne pomognu malo više gospodinu Romanu Leljaku, koji je toliko to truda uložio da se dozna prava istina i koji poziva, jer je trebalo na tome puno poraditi, koji je dosta toga pisao i govorio i onda kad se nije o tome smjelo ni pisati ni govoriti. Dobro. Dobro, hvala lijepa. Evo, možemo li kratko, jesu li se dovoljno hrvatski intelektualci, povjesničari na vlastito uključili u pomoći Romanu Leljaku i svim drugima koji to rade, istražuju te jame? Nisu se nedovoljno, već gotovo nimalo uključili. Trebala se uključiti Hrvatska država, trebala su institucije, naravno i pojedinci. Zahvaljujući njegovom entuzijazmu, njegovoj želji da se otkrije istina, mi sada evo dolazimo do takvih činjenica, do takvog jednog stanja da čovjek jednostavno ne može vjerovati da je se tako nešto moglo dogoditi. Upravo je to i problem hrvatskog društva, što intelektualci žive svoj nekakav, neću reći komforni život, ali zatvoreni život, i naravno da bi trebali se uključiti ne samo u to, već u sve procese što se događaju u društvu. A ovo što se tiče ovog gospodina iz Tomislavgrada, gospodin je u pravu. Međutim, hrvatski narod je više potrošio, mogu reći, gotovo sve mogućnosti. Mi jesmo narod, sve džokere smo potrošili. Tako je, narod nade, ali iz izbora u izbore uvijek kažemo, pa evo, nije dozrijelo, pa vidimo, a iste stvari se svaki put ponavljaju. Ja bi osobno bio najsretniji da dogodne ovo doba napravimo ovakvu istu emisiju, pa da vidimo da smo u krivu, ali daj Bog. Daj Bog. Da. Ivice, evo, pomalo privodimo emisiju kraju, naravno puno je toga što za kod nas biva, važno je pomalo, rekao bih, barem početi progovarati, ne možemo mi dati sve odgovore ni sva rješenja i tu nismo zato, nego da jednostavno na neki način ponukamo ljude da osobno promišljaju, razmišljaju, da čujemo druge i drugačije, da se mirimo. Da konačno ne znači ako netko misli drugačije da nam je neprijatelj, nego nam je možda najveći saveznik. Tako je, jednostavno početi razgovore, dati ljudima nadu da su slobodni, da mogu razgovarati, pričati, da mogu iznijeti svoje mišljenje, svoje stavove. Da neće izgubiti kruh. Tako je. Jer što se događa? Ako mi ne iznosimo svoje stavove, svoje mišljenje, i što je gospodin Glavaš rekao, znači u Hrvatskoj za bilo kakvu stvar vi sada pozovete ljude da iziđu, da jednostavno traže, da protestiraju. Da kod nas u Hercegovini, u Bosni, još i gore. Još gore. Vi imate recimo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, u Vukovaru, u policiji ljude koji su bili sudionici zločina nad hrvatskim narodom.
Oni su abolirani. Kad bi pokrenuli prosvjede, jednostavno vrlo mali broj ljudi izlazi. Ljudi su opterećeni, nezainteresirani. Znači, trebaju aktivno sudjelovati u svim mogućim stvarima, jer to se tiče sviju nas. Da, evo, možemo ovdje istaknuti pak pozitivan primjer. Nažalost, kad se dogodila ova tragedija u Sarajevu, kad su dvije djevojke poginule, puno je Sarajlija izišlo na ulicu i zbilja mi je to bilo drago da su osjećali, imali jednu empatiju, sućut sa tim djevojkama, ali na neki način to bila poruka vlasti da nešto čine, da se zaustavi javašluk. To je doslovce javašluk da ljudi mogu tako pogaziti djevojke, bježati u Srbiju i izbjegavati zakon. Sarajevo je ipak jedno mjesto u kojem živi i veliki broj intelektualaca i ljudi koji uistinu suosjećaju sa drugim ljudima. Možemo se prisjetiti i nemilih događaja kada je stradao mladi dječak iz Hrvatskog katoličkog školskog centra, Denis Mrnjavac. Pa vidjeli smo sliku isto Sarajeva, sliku prosvjeda, ljudi, sućuti. To je jedan put. To je jedan put. I, evo, trebamo, rekao bih, te pozitivne stvari tražiti. Toliko toga u Sarajevu ima negativnog, ali evo, pronaći nešto pozitivno i kazati, ajmo to pretočiti na druga mjesta. Da, ovisno kako promatramo da sliku, ali mislim da je u biti u većini stvari su pozitivne stvari, međutim, one teško iziđu na površinu. Da. Hvala vam, Ivice. Nadamo se da ćemo se susretati, ako ne u studiju, onda sigurno nekim sličnim događajima gdje se može progovarati otvoreno o stvarima i da ćemo biti drugima od koristi. Nećemo dati rješenje, ali hoćemo valjda pomoći da se nađe rješenje. Hvala na gostovanju. Hvala vama, lijep pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Dragi slušatelji, bila je to emisija Agape. Ja se nadam da se čujemo idućeg puta. Potražite nas uvijek na mrežnim stranicama, internetu našega ovdje radija ili fratar.net. Također ćemo biti u reprizi sa subote na nedjelju u 3 sata i 15 minuta. Želimo vam svako dobro, puno radosti, veselja, mira, istine i spavajte dobro. A programski realizator bio je Anton Vasilj, urednik i voditelj Fra Mario Knezović.